Izbori za Europski parlament 2019. Predstavljanje programa na Hrvatskom radiju. Dobar vam dan, poštovani slušatelji. Ja sam Sanja Rabuzin-Pavić, a ovo je posljednja od 33 emisije predstavljanja lista za izbore za Europski parlament. Voljom ždrijeba taj je termin pripao listi broj 4, koaliciji stranaka Bruna Esih, Zlatko Hasanbegović, Neovisni za Hrvatsku i Hrvatske stranke prava. Gosti su nam drugi na listi Tomislav Jonjić, dobar dan. Dobar dan vama i vašim slušateljima. I treći na listi Karlo Starčević, dobar dan. Dobar dan i pozdravljam sve Hrvatice i Hrvate diljem svijeta kao i sve državljane države Hrvatske. Što vas je motiviralo da se kandidirate na europarlamentarnim izborima, gospodine Jonjiću? Pa, kao što je hrvatskoj javnosti uglavnom poznato, dakle stranka Bruna Esih, Zlatko Hasanbegović, Neovisni za Hrvatsku nastala je kao pokušaj promjene nastojanja aktualne vladajuće hrvatsko-srpske koalicije da krivotvori narodnu izbornu volju na posljednjim parlamentarnim izborima i dakle kao pokušaj da se hrvatskoj javnosti pokaže da ideologija hrvatskog nacionalizma da nije mrtva, nego da je u 21. stoljeću osuvremenjena, može ponuditi odgovore na aktualna društvena i politička pitanja. Gospodine Starčeviću. Osnovna intencija naše koalicije Hrvatske stranke prava i Neovisni za Hrvatsku je prodošenje istine u Hrvatskoj. Hrvatska je danas u Europi oblačena, govori se neistina, širi se neistina o Hrvatskoj i mi smo zaključili da zajedno u jednoj sinergiji možemo pronositi istinu, lobirati u cijeloj Europi kod naših prijatelja i dovesti Hrvatsku na mjesto koje joj doista pripada u zajednici država Europe. Kako biste građanima objasnili važnost Europskog parlamenta? Europski parlament je dakle institucija u kojoj se donosi stanoviti i ne mali broj propisa, odnosno koje u velikoj mjeri odlučuje, kreira naš društveni i politički život, dakle kreira zakonodavni okvir u kojem se i Hrvatska i hrvatski državljani kreću. Međutim je istodobno Europski parlament institucija koja simbolizira birokratiziranost Europske unije i dakle koja pokazuje koje je besmisao čitavoga toga monstruma koji se nalazi u Briselu, koji bismo mi htjeli rekonstruirati, koji bismo zapravo htjeli raspustiti u sadašnjem obliku kad bismo na to mogli utjecati i kad bismo o tome mogli odlučivati. Zašto želite onda ući u Europski parlament? Dakle, želimo ući u Europski parlament zbog toga da bismo doveli do drugačijeg oblika suradnje europskih naroda i europskih država, dakle suverenih država i slobodnih naroda. Naime, na Europsku uniju ne treba gledati kao na svetu kravu, jer od cara Justinijana, dakle do današnjeg doba neprekidno najbolji i najlošiji duhovi u Europi istodobno zagovaraju različite oblike europskog ujedinjenja, sinteze i sloge europskih naroda. Dakle, i svi ti pokušaji koji su do sad postojali, dakle od Justinijana preko Karla Velikoga do Napoleona i Svete alijanse, dakle su zapravo pokazali su se privremenima i propali su, tako da ni na aktualni projekt europskog ujedinjenja ne treba gledati kao nešto što je nepromjenjivo i nešto što je zauvijek definirano. Gospodine Starčeviću. Pa Europa je izgubila i počesla sustav vrijednosti. Kakva je to Europa koja nema sustav vrijednosti, a sve u Europi ima svoju cijenu? Dakle, poslije istine, kakva ona bila u Hrvatskoj i o Hrvatskoj, mi se želimo boriti u Europi za jedan novi, za jedan drugačiji sustav vrijednosti, za tradicijski sustav vrijednosti koji je i kakav je prihvatljiv hrvatskom narodu. Znači, bitno je da uđe netko od nas u parlament da bi se čuo doista hrvatski narodni glas u Europskom parlamentu. Do sada to nije bio slučaj, jer dosadašnji europarlamentarci iz Republike Hrvatske zastupali su nekoga drugoga, samo ne hrvatski narod, i to je tragedija svih dosadašnjih pokušaja da se praktički takozvana desnica ili tradicijska politika gurne na marginu, da se ne može čuti glas hrvatskog naroda u Europi i kod naših prijatelja. Koji su po vama gorući problemi Europske unije? Pa ključni problemi su zapravo pokušaj, po mome dubokom uvjerenju, pokušaj da se Europska unija pretvori u naddržavu, dakle u jednu super državu koja će potpuno poništiti identitete i tradicije pojedinih naroda i pojedinih država, a ono što šira javnost doživljava kao goruće probleme aktualne su Brexit, dakle izlazak Europske unije, koji sam ispričavam se, dakle Velike Britanije iz Europske unije, koji sam po sebi pokazuje nesavršenosti toga modela i naravno problem migracija. Međutim, taj problem migracija mi
doživljavamo i trebamo ga doživljavati na drugačiji način od onoga na koji ga doživljavaju primjerice Njemci ili Francuzi. Europa, kad govorimo o migrantima, ne uspijeva pronaći zajedničko rješenje. Kako bi se to trebalo po vama riješiti? Činjenica da Europa ne uspijeva pronaći zajedničko rješenje, kao Evropska unija zapravo, ne Europa, kao što ne uspijeva pronaći zajedničko rješenje za jedno zapravo drugo pitanje, pokazuje koliko su snažne nacionalne države i koliko se ne odupiru pokušaju unificiranja i uniformiranja. Dakle, primarno ono što mi zagovaramo je, dakle, povratak suverenitetu nacionalnih država i rješavanje tog problema na nacionalnoj razini. Kako bi se Hrvatska po vama trebala Hrvatska, postaviti? dakle, s obzirom na to da se nalazi na geopolitičkom položaju na kojem se nalazi, treba, dakle, apsolutno štititi vlastite nacionalne interese i štititi vlastite granice svim sredstvima koje stoje na raspolaganju u skladu s Ustavom i zakonom. Gospodine Starčeviću. Pa mnogi govore o Hrvatskoj kao predziđu kršćanstva. Mi govorimo o Schengenu, koji je jedan od ključnih problema Europe. Zašto? Zato što je Europa kao takva, koja ide sa dvije brzine, marginalizira i dovodi u sluganski, to jest podređeni položaj, kako Republiku Hrvatsku, ali tako i mnoge države Istočne Europe koje su se priključile Europskoj uniji. Međutim, to mi moramo zajednički riješiti, mora se čuti naš glas. Mi ne želimo više ginuti kao ptice za europske interese. Mi ne želimo ginuti kao ptice radi europskog kršćanstva kojega je Europa uništila. Europa je ispražnjena duhovno i kao takva ona više ne postoji. Gubi se identitet. Budućnost svakog naroda, pa tako i Hrvatskoj u Europi, počiva na braku, obitelji i djeci. Ako smo mi danas došli u podređeni položaj da ne možemo propagirati tradicijski brak u Republici Hrvatskoj, onda nam je Europa doista nametila diktaturu i to nije ta zajednica kojoj mi želimo u ovakvom obliku pripadati. Mi želimo biti suvereni, svoj na svome, a surađivati sa svima na ravnopravnoj osnovi kao što to surađuje Njemačka ili Francuska, a ne da smo u podređenoj ulozi i ne u sluganskom obliku. Spomenuli ste Schengen. Hoće li ulazak Hrvatske u šengensku zonu se odraziti zapravo na migrante koji se pokušavaju prelaskom granica dokopati bogatijih članica Europske unije? Je li Hrvatska zrela za Schengen? Vjerojatno hoće, ali dakle mi smo jedina stranka i zapravo jedina koalicija koja upozorava na jedan drugi aspekt Schengena. Dakle, upozoravamo na činjenicu da se Republika Hrvatska i Bosna i Hercegovina, dakle kao druga država hrvatskog naroda, prvi put nakon 1878. nalaze u različitom državnopravnom okviru i da se Hrvati u Bosni i Hercegovini ne osjećaju jednakopravnima, zbog čega jača proces iseljavanja. Onog trenutka kad bi Republika Hrvatska ušla u Schengen, tog bi trenutka granica između Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine postala nepropusnija, pa je realno očekivati da bi Hrvati iz Bosne i Hercegovine dobili dodatni poticaj za iseljavanje, jer bi po logici stvari oslabile, odnosno otežale se njihove veze s Republikom Hrvatskom, a to je nešto što doživljavamo kao ozbiljnu opasnost, ozbiljnu prijetnju, zbog toga što je realno očekivati da ne bi preselili u Republiku Hrvatsku, a mi zapravo imamo interes da ostanu u Bosni i Hercegovini, dakle to je naš narodni, državni interes, nego bi preselili u Novi Zeland ili Irsku. Kakav je stav vaše koalicije prema uvođenju zajedničke europske valute, odnosno uvođenju eura? Pa vidite, mi smo već gotovo uveli euro nekoliko godina. Međutim, nismo iskoristili sve prerogative našeg monetarnog sustava i nismo podigli gospodarstvo na onu razinu na kojoj bi bilo zadovoljavajuće da bi se mogao doista euro uvesti kao sredstvo plaćanja u Republici Hrvatskoj. Prema tome, još je prerano za euro i u ovom trenutku nije toliko ni bitno da li će se uvesti euro ili ne, ali je bitno da guverner Hrvatske narodne banke ne ispunjava onaj zadatak koji mu je povjeren od Hrvatskog sabora. Još je rano za euro, a euro je praktički uveden u Hrvatsku. Gospodine Jovaniću. Kad govorimo o euru, onda dakle naravno svjesni smo činjenice da nam je u eurozoni lakše putovati. Dakle, na sasvim banalnoj, trivijalnoj razini puno nam je lakše putovati kad ne moramo imati 100 valuta u džepu. Svjesni smo također naravno da bi uvođenje eura dovelo do uklanjanja tečajnih razlika, odnosno smanjenja tečajnih
rizika i sniženja kamatnih stopa. Međutim, posljedice koje bi nastale uvođenjem eura, dakle potpuni gubitak monetarne suverenosti, koji naravno rezultira gubitkom i fiskalne suverenosti, za nas je puno veća opasnost, jer smo zapravo svjesni da u Hrvatskoj tržišno gospodarstvo, makar ono bilo proklamirano u Ustavu i makar mi neprekidno njemu, zapravo ja se ispričavam na izrazu, blebetali, ono zapravo u Hrvatskoj ne postoji, s obzirom na to da u Hrvatskoj postoji u pravome smislu riječi, dakle, organizirani kriminal koji upravlja i gospodarstvom, dakle, koji je naravno povezan s političkim strukturama, jer političke stranke u Hrvatskoj funkcioniraju kao legalna krila organiziranog kriminala i svatko znade da se ozbiljnim poslom u Hrvatskoj vi ne možete baviti bez sprege s politikom. Treba li na razini Europske unije odrediti minimalnu plaću? Kako je tu vaše mišljenje, gospodine Starčeviću? Što mi trebamo učiniti da bi minimalna plaća bila zadovoljavajuća za hrvatskog čovjeka, da bi mogao živjeti od njih? Najprije trebamo zaraditi. Prema tome, iluzija je govoriti o minimalnoj plaći u Europi. To govore oni koji nikada u životu plaću zaradili nisu. Prema tome, trebaju najprije plaću zaraditi da bi mogli govoriti o minimalnoj plaći. Ja bi bio najsretniji kada bi naša minimalna plaća bila jedna prosječna plaća jednog europskog radnika. Ali mi tu plaću zaslužili nismo je zaradili. I to je temeljni problem u Republici Hrvatskoj. Upravo što je rekao gospodin Jonjić, ne možemo mi zaraditi kvalitetnu plaću ako je jedna i druga politička opcija koja je do sada od 90. vladala Hrvatskom praktički krilo organiziranog kriminala. Je li potrebno utvrditi jedinstveni standard u Europi po vama zdravstvene i socijalne zaštite? To je iluzija koja je svima simpatična, ali zapravo je potpuno nerealna i služi ribarenju ljudskih duša, da se tako izrazim. Ali već iz našega generalnog, dakle, nacionalno-političkog i ideološkog stajališta da nam je ovakva Europska unija, dakle, Europska unija u kojoj su ugrađeni i programirani procesi njezina jačanja, njezine federalizacije s tendencijom anuliranja nacionalnih država, samim time, dakle, smo apsolutno protiv toga jer držimo da je to potpuno neizvedivo i promašeno. Vidite, mi o tome našem zdravstvu permanentno već više od 20 godina lamentiramo, a najjednostavnije je preslikat njemačko javno zdravstvo, dovesti ga u Hrvatsku i ukinuti te glavarine koje su iz vremena komunizma i jugosocijalizma, gdje mnogi potiču sa glavarinama nerad. Prema tome, apeliram na Vladu Republike Hrvatske, apeliram na ministra Kujundžića, uvedite zdravstvo onako kako je u Njemačkoj, riješit ćemo sve probleme u roku 24 sata. Govorili ste o budućnosti Europske unije. Pretpostavljam da je vaš odgovor na pitanje treba li Europska unija dobiti više ovlasti? Ne. Apsolutno negativan, naravno. A treba li popustiti Britaniji u pregovorima ili Europsku uniju oni trebaju napustiti bez sporazuma? Ja sam zato da se poštuje volja naroda. Dakle, narod koji je na referendumu, na plebiscitu se izjasnio za izlazak iz Europske unije, treba izići iz Europske unije i dakle ne vidim nikakva razloga da ih se zadržava i da ih se ponovno mami natrag. Mi niti odlučujemo o tome, niti ćemo odlučivati. Prema tome, ako je to odlučio britanski narod, oni će izići, pa da se mi na glavu nasadimo. Jedino je temeljni i glavni problem da li ćemo mi ikada imati mogućnost izići iz Europske unije kao što smo morali ratom izići iz Jugoslavije. To je ključno i temeljno pitanje hrvatskog čovjeka. Je li mislite da je britanska odluka bila dobra kako za Britaniju, tako i za Uniju? Za Britaniju svakako da je dobra, a za Uniju to će se još vidjeti. Međutim, sama ta činjenica, dakle, da se mi već mjesecima prepucavamo, dakle, čitava Europa da je zabavljena tim problemom, pokazuje nesavršenosti toga sustava, dakle, sustava u koji ulazite, a da ne znate pravila po kojima možete izići. To je problem, dakle, koji jednostavno, naravno, on proizlazi iz logike funkcioniranja Europske unije, ali činjenica da u temeljnom pravnom dokumentu nije predviđen mehanizam izlaska pojedine članice, dakle, zapravo otkriva da utemeljitelji Europske unije, dakle i tvorci njezinih temeljnih pravnih dokumenata nisu ni predviđali da bi netko mogao izaći. Dakle, to pokazuje na koji način se ona doživljava kao ono što sam kazao, dakle sveta krava, kao konačno rješenje svih problema i kraj povijesti. A povijest neće završiti, dakle, zbog toga što netko od nas želi da završi. Kako gledate na politiku proširenja? Je li se Europa zasitila ili je proširenje neizbježno? To je ono kao što smo kazali u više navrata, dakle zapravo nije uopće na dnevnom redu, bez obzira što se o tome stalno brblja. I kao načelni protivnici sadašnje Europske unije, dakle, ali zagovornici suradnje europskih naroda, mi smo protiv
proširenja Europske unije, ali smo za poseban status Bosne i Hercegovine. Iz razloga koje sam malo prije spomenuo, dakle zato što se tamo nalazi veliki broj naših sunarodnjaka, dakle koji imaju i oni sami, a i mi kao narod, i mi kao država imamo interesa, dakle da Bosna i Hercegovina uživa poseban status, ali smo zato apsolutno ali smo zato apsolutno protiv bilo kakvog približavanja i pristupa Srbije. Prije nego što bi uopće došlo do proširenja Europske unije, mi imamo puno otvorenih pitanja, poglavito pitanje sa Republikom Srbijom, pitanje ratne odštete, i to mora na dnevni red. Nažalost, u ovim i ovakvim političkim relacijama i odnosima, u relacijama političkih snaga koje su u državi Hrvatskoj, vjerojatno nitko neće pokrenuti pitanje ratne odštete, ali mi ćemo dakako i kao Hrvatska stranka prava i kao Neovisni u Hrvatskoj insistirati na tome i insistirat ćemo na zaštiti hrvatskih sunarodnjaka, na reciprocitetu u Republici Srbiji, to jest u Vojvodini, u Crnoj Gori, a poglavito, kao što je kolega Jonjić rekao, u Bosni i Hercegovini, koja je naš prioritetni interes druge hrvatske države. Kada već govorimo o pristupanju Srbije, treba li tu Hrvatska posegnuti za blokadom dok se ne riješe pitanja? Apsolutno, dakle zbog ovih razloga koje je spomenuo kolega Starčević, ali i zbog toga što Srbija zapravo se već dugi niz desetljeća, stoljeća i ponaša, vlada kao remetiteljski faktor na Balkanu, i mi dakle tu tendenciju vidimo i dan danas, dakle, na ponašanju Republike Srpske, i vidimo na pokušaju destabiliziranja Crne Gore, a naš nacionalni interes je da se Bosna i Hercegovina stabilizira kao država i naš nacionalni interes je da Crna Gora opstane kao država. Bez obzira na to što smo mi imali pojedinih traumatičnih stranica u povijesti, dakle Crna Gora je hrvatski interes da opstane kao samostalna suverena država. Govorili smo već o konceptu Europe dvije brzine. Bojili se vi zapravo toga koncepta, njegovo životvorenja, i bili se u takvoj Europi još više povećale razlike između bogatih i siromašnih članica? Te razlike su evidentne. Pogledajmo samo situaciju koja se događa u Njemačkoj i Francuskoj, gdje su oni praktički istisnuli Veliku Britaniju iz Europe. Pogledajmo permanentni rat između Njemačke, Francuske i Poljske, permanentni rat između Njemačke i Mađarske. Prema tome, Europa dvije brzine neće sigurno opstati i nije u interesu ne samo hrvatskog naroda, nego velike većine članica Europske unije. I to je kamen spoticaja koji će vjerojatno dovesti do raspada Europske unije. Kakve odnose očekujete na relaciji Europska unija Kina te Europska unija Rusija? Logika gospodarskog života, dakle, pokušaj da Europa parira, Europska unija da parira Sjedinjenim Američkim Državama, Rusiji, Japanu, Kini, je zapravo jedan od faktora njezina čvršćega povezivanja. Dakle, to je jedna od kohezijskih sila, a mi, dakle, kao načelni zagovornici suvereniteta pojedinih država, dakle, zagovaramo princip labavljenja tih veza i postupanja, odnosno nastupanja svake pojedine države članice današnje Europske unije prema izvan europskim silama. Želite li nešto dodati? Pa, htio bih reći da bi se mi, Hrvati i Republika Hrvatska, trebala polako distancirati od blokovske podjele, jer nama nikad kroz povijest blokovska podjela i priključenje nekima od jakih nije donijelo koristi, nego nam je donijelo kroz povijest štetu. Najbolja je neutralnost i ne miješati se u bitke velikih. Zastupnici u Europskom parlamentu predstavljaju sve europske građane. Uspijete li ući u Europski parlament? Hoćete li se u svojem radu više posvetiti opće europskim temama ili nacionalnim prioritetima i domaćim problemima? Ne mislimo da su to stvari koje se daju razdvojiti. Dakle, onog trenutka kad brinemo o nacionalnim interesima, a brinemo isključivo, dakle, o nacionalnim interesima, samim time naravno zadiremo i ono što spada u takozvane europske politike. U skladu s time smo mi kao stranka prije određenog vremena, dakle hrvatskoj javnosti to donekle poznato, iako je zanimljivo da nije popraćeno, da nije doživjelo veći publicitet, dakle da ni nedavni susret gospođe Brune Esih s predsjednicom jedne od najvećih, zapravo najveće trenutno političke stranke u Francuskoj, gospođom Marinom Le Pen, da nije uopće izazvao nikakvu pozornost, zapravo da se i tu pokazala organizirana medijska šutnja koje smo žrtva
prilično dugo razdoblje. Dakle, mi smo stupili u pregovore s grupacijom koja se u Europskom parlamentu, koja se zove dakle, Europa, nacija i sloboda. Gospodin Nikola Baj je bio Da, Baj je bio tu prošli tjedan, ako se ne varam da je to bilo. Jel? Dakle, stupili smo u pregovore s njima, još uvijek nismo pristupili njima i pitanje je naravno hoćemo li pristupiti u formalnom smislu s obzirom na to da čekamo rasplet ovih izbora, dakle čekamo buduću konfiguraciju Europskog parlamenta, ali su nam oni najbliži upravo zato što zagovaraju Europu slobodnih naroda i suverenih država. Gospodine Starčeviću. Pa bitno je praktički na što ćemo se mi koncentrirati i na što se koncentrira kompletna Europa. Da li na snagu Europe ili na snagu europskih naroda. Ako ćemo se koncentrirati na snagu Europe, onda smo izgubili praktički nacionalni identitet, ali ako ćemo se koncentrirati na snagu nacija, na snagu naroda, onda ćemo biti svoj na svome, bit ćemo puno jači, bit ćemo puno kohezioniji i imat ćemo jaču energiju suprotstaviti se upravo onima koji su danas kao orlovi nadvili se nad Europom, a to su i Sjedinjene Američke Države, to je čak i Kina, djelomično i Rusija. Prema tome, sva ta podjela ili blokovska podjela neće donijeti Hrvatskoj ničega dobrog. Već ste nam donekle odgovorili u kojem bi se klubu priklonili, to jest unutar koje grupacije planirate djelovati. Tako je, to bi prema sadašnjem stanju stvari to bi bilo dakle Europa, nacija i sloboda, ali ćemo vidjeti naravno kako će se rasplesti situacija. Sadašnja očekivanja prema europskim anketama odnosno sadašnje procjene su da bi taj klub, odnosno ta stranka, da bi narasla na 100 do 120 zastupnika, dakle postala bi nezaobilazan faktor u kreiranju struktura koje zapravo stvarno naravno upravljaju Europskom unijom. Želite li nešto dodati? Da, u redu. Kakvu je korist do sada Hrvatska imala od Europske unije? Je li se isplatilo dosadašnje članstvo u Uniji i kako brže i više povlačiti sredstva iz izdašnih europskih fondova? Ja mislim da se to članstvo zapravo nije isplatilo, iako mi naravno svakodnevno slušamo koliko smo, da se gradi Pelješki most, da se dobilo toliko i toliko milijuna, pritom se naravno vrlo rijetko ili nikada ne spominje koliko smo uplatili i uvijek se zaboravlja da Pelješki most novac jesmo dobili, ali taj novac će ići u Kinu, jer će ga graditi kineski graditelj. Nedavno je bila vijest, ne znam jesu li naši slušatelji registrirali, dakle da je došlo do pljačke zrakoplova u kojem su takozvani strani investitori u albansko bankarstvo iznosili novac iz Albanije i nosili ga u Njemačku. Dakle, to je ono kako stvarno izgledaju strane investicije. Dakle, novac je bio u kovčezima i prenošen je u Njemačku, a to je tretirano kao strane investicije u albansko gospodarstvo. Dakle, bojim se da se takav isti proces događa i kod nas i zbog toga procesa mi imamo potpuno pustošenje širokih dijelova. Gospodin Starčević to vrlo dobro znade kako Lika mu danas izgleda. Gospodine Starčeviću, što bi tu trebalo učiniti novcem iz europskih fondova? Da li je to novac iz europskih fondova? Nije. To je još uvijek naša članarina koju smo mi uplatili Europi i nismo više od 30% povratili natrag. Osnovni temeljni problem. Međutim, što je još veći problem, da Europa ne želi u Hrvatskoj proizvodnju. Europa je gotovo na svim razinama zabranila proizvodnju u Republici Hrvatskoj i pogledajmo da li je i 1 kuna, da li je i 1 euro iz Europske unije uložen u hrvatsku proizvodnju gdje se stimulirala hrvatska proizvodnja. Pogledajmo poticaje u poljoprivredi koji su čisti organizirani kriminal. Imamo u Lici stotine i stotine ili bolje rečeno 1000 hektara u poticaju gdje ljudi ni poljskog puža ne uzgajaju, dobivaju milijone. O čemu se to radi? Čistimo zemlju, praznimo prostor, isključivo u interesu Europske unije, ali nekoga u Europskoj uniji. Ništa danas nije slučajno. Ako intenzivno pogledamo da se prostor prazni, praktički od Gorskog kotara, Lika je totalno prazna gdje je manje od 5 stanovnika po kvadratnom kilometru
živi na tim prostorima. Prvi sam prije 15 godina govorio o jedinoj zelenoj pustinji u Europi. Pa prijeđemo samo Maslenički most, Ravni Kotari su totalno prazni. I dolazimo do zapadne Hercegovine, Imotskog polja, ulazimo u istočnu Hercegovinu. Za nekoga se taj prostor hrvatskog zaobalja prazni i na to moramo biti posebno osjetljivi. Moramo što više novca hrvatskih iseljenika uložiti u proizvodnju da bi nam mladi ostali. Mladi su ostali jer nemaju od čega živjeti. I to je temeljni i osnovni problem. A nije problem nikakva investicija iz Europske unije, jer tih investicija nema. Kod mene u Lici kažu ovako, više ni batina ne možemo dobiti badava, moramo ih zaslužiti. Kako po vašem mišljenju povećati izlaznost? Kako potaknuti birače da izađu na europske izbore i da shvate da se time nešto može promijeniti? Način na koji se odvija ova kampanja i način na koji je mediji prate svakako nije onaj koji će potaknuti birače. Međutim, ovdje se radi o tome da hrvatski birači prema našemu dubokom uvjerenju moraju biti svjesni da je ovo zapravo prvi krug parlamentarnih izbora. Dakle, ovdje se radi o prigodi da se vladajućim partitokratskim strukturama, u prvom redu Hrvatsko-srpskoj koaliciji koja je na vlasti, da se pošalje poruka da je bilo dosta, dakle da je vrijeme da dođe do promjena. Gospodine Starčeviću. Vidite, mediji su nas zanemarili, mediji nas ignoriraju već duže vremena i to je doista tragedija hrvatskog javnog prostora. Nitko ne izvještava našu hrvatsku javnost zašto i zbog čega se mi borimo, koji je cilj, koji je smisao, koja je vizija naše zajedničke suradnje, organizacije i tako dalje. Mi želimo odgovorne ljude u Hrvatskoj, a odgajamo ih u školi na neodgovornost. Odgajamo ih da bježe iz države i da ovo nije njihov prostor koga oni mogu promijeniti. Zato poručujem svim mladima u Hrvatskoj, samo i ovdje možemo promijeniti ovaj oligarhijski sustav koji smo uspostavili u zadnjih 15 do 20 godina i samo ovdje možemo zatomiti svoje nacionalne interese i ostvariti svoje nacionalne interese. Nigdje u nikakvoj Irskoj, nigdje u nikakvom Islandu, Njemačkoj ili bilo gdje drugdje. Vratite se, pridružite se nama, uspjećemo i stvorit ćemo Hrvatsku onakvu kako su sanjali naši preci. Evo 2,5 minute, 3 do kraja, vaše završno obraćanje. Što ćete poručiti biračima uoči nedeljnih izbora? Hrvatice i Hrvati, na kraju smo duge, iscrpljujuće i nerijetko dosadne predizborne kampanje. Naslušali ste se tijekom ovih dana kojekakvih fraza, na izgled učenih misli i obećanja pojedinih stranaka i grupacija da će Hrvatskom poteći med i mlijeko samo ako njima date svoj glas. Mi, koalicija dviju najvećih nacionalističkih i državotvornih stranaka, Bruna Esih i Zlatko Hasanbegović, Neovisni za Hrvatsku i Hrvatske stranke prava, nismo vam davali nikakva obećanja osim jednoga. Kao i uvijek dosad, mi ćemo se držati svog programa i nikad vas nećemo prevariti. Niste to mogli čuti u emisijama televizijskih kuća jer smo bili izloženi organiziranom medijskom bojkotu. Bojkotirala nas je i sabotirala i Hrvatska radiotelevizija koja nije poslala ni jednu kameru ni na prekjučerašnji naš veliki skup u Zadru, niti na jučerašnji u Imotskome, ali je poslala kamere kad bi kandidati s neke od podobnih lista hranili golubove na gradskim trgovima. No, mi vam to obećanje nismo mogli dati ni na jednome plakatu, niti u bilo kojem televizijskom spotu. Nismo, jer mi plakata nismo imali, niti smo zakupili makar 1 sekundu radijskoga ili televizijskog prostora. Nismo, jer zato nemamo novca. To je dokaz da nas nitko nije kupio ni platio, to je dokaz da nismo ni u čijoj službi. To je dokaz da smo doista neovisni i da ćemo račune polagati samo dragomu Bogu i hrvatskom narodu. Zato vas pozivamo da na izborima glasujete za listu broj 4, listu Neovisnih za Hrvatsku i Hrvatske stranke prava. Pokažite da nas ima i da ih se ne bojimo. Pokažimo da je došlo vrijeme za promjenu, da je došlo vrijeme za Hrvatsku. Hvala vam, živjela Hrvatska. Evo, ostalo vam je još negdje 40-50 sekundi, gospodine Starčeviću. Stojimo kao stijena, moj hrvatski narode, i nikada te nećemo prodati kako Zagrebu, tako Beogradu ili Briselu.